Viskosuplementacija je metoda liječenja osteoartritisa, najčešće koljena, ali i kuka te drugih zglobova u tijelu, kojim primjenom hijaluronske kiseline, aplikacijom u zglob, zapravo smanjujemo trenje zglobne hrskavice. Na taj način dobivamo bolju pokretljivost, smanjujemo bolnost u zglobovima, naročito kod pacijenata kod kojih kirurško liječenje za sada još nije indicirano. Sam način aplikacije lijeka u zglobni prostor izaziva minimalnu bolnost, odnosno jedan ubod iglom kao kad vadimo krv. Kod osjetljivih pacijenata može se primijeniti i mala količina lokalnog anestetika. Pravilnom tehnikom aplikacije lijeka u zglob izaziva kod pacijenta minimalnu nelagodu. Viskosuplementacija namijenjena je svim pacijentima kojima lijekovi protiv bolova, fizikalna terapija i vježbe nisu dovoljne za kontroliranje boli. Izbjegava se uzimanje svakodnevnih analgetskih i protuupalnih lijekova, na taj način ne oštećuje sluznicu želuca i djeluje tamo gdje je lijek i primijenjen, na mjesto bolnosti. Nakon primjene viskosuplementa puni učinak je za očekivati nakon 1 do 2 tjedna nakon primjene. Najčešće vrijeme ponovne aplikacije lijeka je nakon 4 do 6 mjeseci.